Presveta djevice, skrušeno prilazim tvojoj majčinskoj ljubavi u vjeri i molitvi za milost da vječno djelujem prema riječi Božjoj. U tvoje najsvetije ruke povjeravam svoje srce i dušu i molim te za duhovno i tjelesno zdravlje i tvoju naklonost s nadom da ćeš uslišiti moju poniznu molitvu. U naručje tvojeg nježnog milosrđa predajem svoju dušu i tijelo danas i svaki dan mog života pa sve do smrti. Tebi povjeravam sve svoje nade i utjehe, sve svoje kušnje i nevolje, cijeli svoj život, da se svi moji postupci usklade s voljom tvojom i voljom Sina tvoga jedinoga, Isusa Krista. Amen.